Pozdrav priča ljubci. Neki od vas pitali su me za riječi koje u izazovu ljubaznosti koristimo u kutici, ako se sjećate kutice pozitivnih riječi koje me vesele i koje koristimo da bismo rekli nešto lijepo o sebi. Prije nego što vam pročitam moje riječi, pokažem neke moje riječi, pozvala bih vas da se priključite mom novom izazovu, a to je da ovaj puta ne koristite tu lijepu riječ za sebe, već za nekoga koga volite, kome se divite, koga poštujete. Ja ću sada izvući jednu od mojih riječi. Izvukla sam riječ vjerovati. Iskoristit ću ju za moju djecu, našu djecu. Uvijek ću vjerovati u to da će moja djeca postati dobri ljudi, jer mislim da je to najvažnije na svijetu. A riječi koje ja imam ovdje na hrpici, a malo kasnije ćete ih vidjeti, evo da vam pročitam samo neke od njih. Poklon, prijatelj, čokolada, zekoslav, mrkva, sladoled, osmijeh, zabava, razgovor, glazba, poljubac, zagrljaj, igra, blago, vjerovati, poruka, torta od sira, ljepota, san, mir, najbolje, crtići, novo, uspjeh, šale i tako dalje. Nadam se da ćete i vi napraviti svoju kuticu izazova ljubaznosti i malo po malo razvijati mrežu ljubaznih misli i pozitivnih misli o drugim ljudima i počnite od sebe.